Hamdija Malić u rujnu 1991. dragovoljno se javlja u redove Zbora Narodne garde. Dotad rezervni oficir JNA, rođen u Bosni i Hercegovini, bez mnogo razmišljanja uključio se u obranu Hrvatske. Najprije kao zapovjednik voda, a poslije i satnije sudjeluje u borbama u Petrinji, Glini i na Pokupskom ratištu. Između tri varijante koje sam mogao izabrati, da je varijanta ostati u Hrvatskoj vojsci broj 1, ja sam u to vrijeme mogao otići u Bosnu gdje rata uopće nije bilo, odakle sam inače rođen iz Cazina. Mogao sam otići u redove tadašnje JNA jer sam inače bio rezervni oficir JNA i ostati u Hrvatskoj vojsci. Smatrao sam da je ovo moja domovina, da je ovo mjesto gdje sam ja stekao svoju radnu, profesionalnu, materijalnu, ljudsku i svu drugu prijateljsku, ako hoćemo, karijeru. Odluku koju je donio Hamdija Malić slijedili su i mnogi drugi Bošnjaci. Je počelo raslojavanje Jugoslavije, praktično se opredijelili i u političkom smislu, a onda nakon toga i u vojnom smislu na stranu hrvatskog naroda, jer smo smatrali da hrvatski narod zaslužuje da ima pravo na svoju vlastitu domovinu i da mu to pravo niko ne može i ne smije osporavati. 25.000 Bošnjaka je bilo u redovima Hrvatske vojske diljem svih frontova od Dubrovnika do Vukovara. Od tih 25.000 Bošnjaka 9.000 je bilo ljudi koji su bili iz Bosne i Hercegovine, koji nikad nisu ovdje bili ni prijavljeni, nisi imali boravište. Niti su radili. Ostalo su bili svi Bošnjaci, ili tada kako smo se zvali muslimani, koji su praktično bili vezani za Hrvatsku od ranije prije rata ili su tu imali stalno prebivalište, boravili i tako dalje. Danas se više od 4.000 branitelja Bošnjaka okuplja u udruzi koja je organizirana na nacionalnom nivou. Problema, kaže nam predsjednik udruge, ima. Specifičan problem javlja se jer pojedini branitelji Bošnjaci nemaju hrvatsko državljanstvo i ne mogu ga dobiti makar su Hrvatsko branili. Unatoč problemima izvojevali su, kako sami kažu, još jednu veliku pobjedu. Grad Zagreb je u veljači ove godine dao suglasnost za gradnju spomen parka u blizini Zagrebačkog islamskog centra. Spomenik koji će se graditi bit će posvećen Bošnjacima koji su poginuli u Domovinskom ratu. Za više od 1000 poginulih bit će posvećena i monografija. Jedna knjiga koja će nositi naslov Bošnjaci u Domovinskom ratu Hrvatske. Ta knjiga će izaći sad odmah poslije ovoga spomen obilježja Bošnjacima, braniteljima, jer čekamo naslovnu stranu spomenika. Ona će opisivati Bošnjake u Domovinskom ratu, gdje su bili, gdje su učestvovali, zajedno sa slikama. Knjiga i Zagrebački spomenik tako će podsjećati na velik doprinos Bošnjaka u obrani Hrvatske. Ondje će velikim slovima biti zapisano da su oni najbrojnija manjina koja ju je branila.